Hvaljen Isus i Marija, drage hrvatske sestre i braće. Molim? Hvala. Evo, dragi Splite. Najprije vas želim srdačno pozdraviti, odnosno prenijeti najsrdačnije pozdrave našeg predsjednika, profesora doktora Zvonimira Šeparovića, koji evo samo zbog objektivne spriječenosti danas ovdje nije s nama i koji će s vama i s nama biti ovdje u prvoj sljedećoj prigodi. Također, kao član Velikog vijeća Hrasta, u Velikom vijeću predstavljam još dvije skupine, osim Hrvatskog žrtvoslovnog društva, čiji sam član predsjedništva, a to je udruga Ličani Župe Boričevac, na čijem čelu je gospođa profesorica Jadranka Matašin, dična Hrvatica, majka petero djece. Pozivam je da se predstavi i da ih pozdravim. Također i zajednicu povratnika Ličko-senjske županije, gospodin predsjednik Frane Vrkljan je ovdje večeras s nama. Evo, poštovani, cilj Hrasta je cjelovita preobrazba hrvatskog društva. Kad pogledamo koliko je to naše društvo, ja bih se usudio reći, onečišćeno posljedicama bivšeg totalitarnog sustava, najbolje ću vam to ukazati na primjeru pravosuđa. Što se može reći za jedno društvo, za jednu državu, za čije pravosuđe dolazi ocjena međunarodne zajednice da je najkorumpiraniji dio društva? Pretpostavlja se da su suci i ostali državni dužnosnici koji rade i službenici u pravosuđu čestiti, moralni ljudi, prije svega, koji polažu prisegu na svoju čestitost. Ali reći ćete kako je to moguće? Pa moguće je, jer sjetimo se tko je birao te suce, tko je birao te naše pravosudne službenike. Birala ih je ta tadašnja partija. Birani su iz redova, rekao bih, najnemoralnijih ljudi koji su bili spremni po partijskom nalogu čovjeka osuditi na smrt, nevinoga. I to su i činili. I na dugogodišnje robije. Kako onda očekivati da neće biti korumpirani i njihovi današnji nasljednici koji, nažalost, nisu se po tome daleko odmakli. Zato, da bi državu našu i naše društvo postavili na zdrave temelje, poput onih evanđelskih riječi o mudrom čovjeku koji kuću gradi na čvrstom kamenu, a ne na pijesku, morat ćemo početi od promjene Ustava kao temeljnog akta, od izvorišnih osnova, da one sadrže samo opće univerzalne vrijednote i temeljne vrijednosti hrvatskog društva, hrvatske baštine, a ne ideološke primjese koje su u njih unijete. Također i provesti cjelokupnu preobrazbu državne uprave. To se može na više načina provesti, od učinkovitih mjera nadzora rada učinkovitosti i služenja te uprave potrebama građana, do jačeg nadzora nad sudskom praksom, jer nedopustivo je da primjerice osobe poput izvjesnog Davidovića, koji je na kamerama ostale snimljen kao zločinac ubojica gotovo djece iz Srebrenice i masakratora, rekao bih, hrvatskih branitelja, zarobljenika, bude osuđen gotovo na istu kaznu kao hrvatski junaci koji su možebitno počinili kakav pojedinačni zločin u obrani domovine. Nadalje, u hrvatski pravni sustav uvešćemo europske norme o zaštiti i pravima žrtava totalitarnih sustava, ali isto tako ćemo primijeniti i hrvatske postojeće pravne norme koje se za sada selektivno primjenjuju, pa se primjerice ne procesuiraju zločini koje su počinile partizanske postrojbe nad hrvatskim ljudima, a istodobno se procesuiraju po njima hrvatski branitelji. Podsjećam vas na peticije koje su u tom cilju višekratno uputili i Hrvatsko žrtvoslovno društvo i Hrvatska biskupska konferencija. Međutim, te su peticije ostale bez odgovora. Apel Hrvatskog žrtvoslovnog društva o uvođenju pravnih normi, europskih međunarodnih u pravni sustav Hrvatske i o jednakoj primjeni hrvatskih pravnih normi naišao je također na muk hrvatskih državnih tijela. Čini mi se da je jednaka stvar sa peticijom Hrvatske biskupske konferencije i da
u obrazac za sljedeći popis pučanstva neće ući i upitnik o izgubljenim članovima obitelji, stradalima u Drugom svjetskom ratu i poraću. Veličina i tragičnost hrvatske narodne žrtve je iznimna. Hrvatski narod je vjerovatno najstradaliji narod Europe. Kad pogledamo kako se do sad državna tijela odnose prema veličini i tragici te hrvatske žrtve, gdje se zatira i pravo spomena, pravo na grob, pravo na dostojni spomen u čitankama, u odgoju, onda se moramo zapitati da li se, kad gledamo ove zanošene hrvatske putove, naše hrvatske države, da li se to na nas primjenjuje ona riječ iz Svetog pisma o zanošenim putovima bezbožnika koji ne poštuju svoju žrtvu. Pa kako će blagoslovljeno baštiniti zemlju, domovinu za koju su oni dali svoj život na tako mučenički i strašni način, ako ih se ovaj živući naraštaj ne spominje ili ih se spominje na ovaj jedan sablažnjivi način, a nažalost još uvijek optužuje. Pozivajući se na te evropske standarde, evropske norme o zaštiti prava žrtava, ne možemo se ne osvrnuti na neprihvatljivu i protuevropsku izjavu koju je predsjednik ove države dao prošli tjedan na obilježavanju komunističkog ustanka, kada je rekao da oni koji nisu skloni antifašizmu se pozivaju na evropske deklaracije, rezolucije, osudi zločina komunizma i komunizma kao zločinačkog sustava. To je nevjerovatno. Zar Evropska unija donijela deklaracije koje se mogu koristiti u borbi protiv antifašizma? Zar je ta Evropska unija također onda, ne usudim se reći, fašistička? Čak je izjavio da mi pokušavamo poistovjećivati antifašizam sa zločinima komunizma. To je apsurd. Mi antifašizam ne pokušavamo uopće poistovjećivati sa komunizmom, jer to se ne može poistovjećivati, to su dvije suprotnosti. A posebno sa jednim njegovim tako strašnim segmentom kao što su njegovi zločini. Dakle, brinući se o svim ugroženim skupinama, kako ovim živućima, o nezaposlenima, umirovljenicima, bolesnicima, hrvatskim braniteljima, tako i onima koji se ne mogu braniti više, kojima smo mi i usta i ruke, Hrvatski rast će činiti sve da čim dođe na vlast nakon izbora, donese zakone koji će omogućiti povratak i prognanika iz 1941. poput Boričevljana, Zrinjana, Španovićana i svih ostalih hrvatskih mjesta koji se od 1941. godine ne mogu vratiti na svoje ognjište, a znaju gdje su njihove njive, gdje su njihove kuće. Ne da im se ne grade kuće, nego se ne mogu još uvijek vratiti. Također, kao član Udruge za potporu bačkim Hrvatima mogu reći da je na zadnjem popisu pučanstva prije rata bilo popisano oko 140.000 Hrvata u Bačkoj Srijemu, a pretpostavljalo se po njihovom hrvatskom zbroju da ih je bilo i oko 200.000. Danas ih ima deklariranih 40.000. Zašto Hrvatska država ništa ne poduzima i ne pita što se to dogodilo sa tolikim brojem Hrvata, što čini da se oni vrate, ili je to pravo rezervirano i čuvano samo za neke skupine i neke narode. Dakle, ako se sjetimo spomen riječi na spomeniku žrtvama Španovice, koje su veličanstvene i kažu da ako vam je otežao stijeg čestitosti, pa ga više ne možete nositi, zaborite ga u zemlju gdje leže naše kosti, mi ćemo vas držati za vas, vaši pradjedovi. Ja vjerujem da mi još uvijek imamo snage nositi stijeg čestitosti i vjerujem da je pred nama bogata žetva i da hrvatski narod ima radnika za tu žetvu. Koliko god nam je ta naša ravnica, ta naša zemlja, ta naša domovina, taj naš narod onečišćen. Evo, draga braćo i sestre, ja vas pozivam da se učlanite, priključite i dovedete što veći broj ljudi u Hrast. Hvala vam lijepo.